Izvolite. Hvala predsjedavatelju, kolegice zastupnice i zastupnici. U uvodnim replikama ministru često puta smo čuli da korupcija ima uvijek svoje ime i prezime i da nema nikakve kolektivne krivnje i odgovornosti za koruptivna djelovanja. S time se ne bi složila jer kada se preveliki broj tih pojedinačnih imena i prezimena okupi unutar jedne političke stranke koja i sama nosi presudu za koruptivno kazneno djelo, pravomoćno potvrđenu, onda između te političke stranke koja se u RH zove HDZ i pojma korupcije komotno možemo staviti znak izjednačavanja. Ako govorimo o tome zašto danas kompletan HDZ i vladajuća većina brani ovu strategiju suzbijanja korupcije koju je pisala koruptivna vlada, onda mogu tvrditi da je to zato što vas sadržaj te strategije ni na koji način ne ugrožava. I priča je vrlo jednostavna. Od ove strategije neće biti ništa, usvojit će parlamentarna većina koja je u prošlom sazivu svoju vlast održavala uz pomoć koruptivnih žetončića, a nisam baš sigurna niti da je nešto puno bolja situacija u ovom sazivu sada, iako možda taj pojam žetončića možemo sada podvesti pod pojam žetončića u ovom trenu spavača. Nama treba strategija koja će zapravo predstavljati izmjenu čitavog sustava, jer ovaj sustav kakav je sada uspostavljen je davnih, davnih dana, onog trena kada je na krivim temeljima HDZ bio taj koji je na koruptivnim temeljima gradio sve institucije ovog sustava i takvu strategiju, kao što sam rekla, trebala bi stvarati i osmišljavati oporba, a ne koruptivna vlada. I ne možete pričati o tome da ovdje oporba nije imala ideja i da nije imala rješenja. Evo, kolega Habijan, drago mi je da ste prisutni u sabornici. Znači, čitali ste moj sažetak teza, iz njih ste izvukli samo ono što vam fragmentarno odgovara, ne shvaćajući kako se konačni učinak može postići samo simbiozom svih predloženih mjera. I ako bi mogla napraviti komparaciju između vašeg nacrta i onog nacrta kojeg sam izradila još davne 2019. i čitav ovaj mandat posvetila sam tome da govorim što taj nacrt sadržava, pa evo, i vladin plan i moj plan imaju nekakvih 5 poglavlja. Ja sam svoju strategiju simbolično nazvala plan za Hrvatsku. Jer plan za Hrvatsku znači plan za Hrvatsku bez HDZ-a. To je jedina šansa da korupcija ne bude ta koja nam svim porama vlada. Dakle, vi kažete jačanje institucija i normativnog okvira, a čak i prije nego što je strategija usvojena, krenuli ste sa destabiliziranjem i ukidanjem smisla postojanja pojedinih institucija, kao što je to Povjerenstvo za sukob interesa. Kažete da vam je jedno od prioritetnih područja jačanje transparentnosti, a odbili ste prijedlog, suvisli prijedlog ne samo oporbe nego Nacionalnog vijeća za praćenje borbe protiv korupcije, da se uvede punalna fiskalna transparentnost svih državnih i javnopravnih tijela po sistemu prikaza pojedinačnih uplata i isplata iz svih proračuna. Kažete da vam je cilj i jačanje sustava i integriteta i upravljanja sukobom interesa. A najjače i najsposobnije, najkapacitiranije tijelo ste učinili impotentnim da o sukobu interesa uopće raspravlja. Pa ćete onda donositi etičke kodekse na razini, šta ja znam, vlade i sabora, pa će onda netko iz vlade utvrđivati sukob interesa nekog od svojih članova. E, to je sukob interesa po mjeri HDZ-a i Andreja Plenkovića. A onda ste rekli da ćete jačati antikorupcijske potencijale u sustavu javne nabave na način da će ministar pisati pravilnike kojim uspostavlja antikorupcijske mehanizme, umjesto da ste jačali represivne ovlasti tijela kaznenog progona, umjesto da ste jačali kapacitete USKOK-a i DORH-a. U USKOK-u dan danas imamo svega 30-ak pravosudnih djelatnika. I na kraju, podizanje javne svijesti o štetnosti korupcije. Umjesto toga da podižete javnu svijest, mogli ste napraviti ono za što se zalažemo od početka, a to je da smanjimo broj
županija, gradova i općina na primjerenu razinu i da napravimo kompletnu reformu izbornog zakonodavstva. E to bi bila strategija suzbijanja korupcije kakva nam zaista treba. Hvala. Gospodin Bačić traži repliku. Hvala poštovani potpredsjedniče. Kolegice Orešković, često igrate na kartu moralne vertikale, ja vam to neću oduzimati ako se vi to tako osjećate, ali pitat ću vas gdje je kolegica Puljak Marijana, ona voli ovakve teme i ona često raspravlja o ovim temama i danas vidimo da njezin suprug posao od 15 milijuna kuna, 2 milijuna kuna provizije, ne prejudiciram ničiju krivnju, to ćemo još vidjeti, ali vi ste često za sankcije čim afera izađe, bar ove političke sankcije, ovdje je moguć sukob interesa. Hoćete li tražiti od kolegice Puljak da izađe iz vašega kluba, jer vi ovo ne možete ni trpit ni gledat, pa ćete čekat da prođe afera, pa ćete je možda vratit, a jeste li uopće raspravili u klubu vezano za ovu temu, jeste li tražili pojašnjenje, jer znate nešto što mi možda ovdje ne znamo, ali glavno pitanje, mislim da bi vi trebali aktivirati i reagirati već danas i tražiti od gospođe Puljak da napusti vaš klub, ako ste već tolike moralne vertikale. Hvala. Pa u temi je, pa i odgovorite mi. Da, uvaženi kolega, znam puno više nego što znate vi koji sada sjedite ovdje, prozivate Marijanu Puljak. Ja ću prozvati Slobodnu Dalmaciju zbog teksta koji sadrži neistinite tvrdnje. Ono što je specifično, ono što mi do dana današnjeg nitko nije mogao osporiti, unatoč svim glupostima koji se mogu čuti iz vaših redova, dakle nikada nijekome nisam izgovorila jednu riječ bez da se prethodno nije proveo postupak i bez da su se prethodno prikupili svi potrebni dokazi, činjenice i niti jedna presuda, odluka povjerenstva nije bila srušena zbog pogrešno i nepotpuno utvrđeno činjeničnog stanja. Izvješća povjerenstva za sukob interesa iz mog mandata usvajala su se aklamacijom i uz odobravanje i klubova zastupnika HDZ-a, jer u tim izvješćima i u radu povjerenstva nije bilo mana, uvaženi kolega zastupniče. A danas ta isti HDZ nema hrabrosti već 3 godine Hvala lijepa, staviti vrijeme. Izvješća povjerenstva da se uopće o njima raspravlja. Evo, izvolite, hvala. Nemate više... Ne, vrijeme. Šta? A imali ste povredu poslovnika? A to ja nisam vidio. Izvolite. Ja povredu poslovnika... Ne, vi nemate nikakve veze s povredu poslovnika. Mogu vas ja pričati kada se... Dakle, to vam je čisti oblik kukavičluka. Molim vas. Povreda poslovnika nema veze sa... Ali ovo nije povreda poslovnika, ovo je vaš pokušaj da mi onemogućite da na vaše prozivke odgovorim. Ne, pa vi ćete meni udri povredu i... Imate opomenu, gospođo Orešković. Možemo popisati kao poslije. Opomena, gospođo Orešković. Izvolite vi sada. Da, povreda poslovnika. Aha, hvala vam. Članak 238. Ja ću riskirati opomenu potpredsjedniče, ali evo samo molim moralnu vertikalu, gospođo Orešković, samo da mi odgovori na to jednostavno pitanje, hoće li izbaciti gospođu Puljak dok ne završi ova afera iz kluba. Dobro. Ne prejudiciram krivnju. Dobro, gospodin Bačić, rekao sam da ću prekinuti, takve stvari, imate opomenu. Povreda poslovnika, potpredsjednica Glasovac. Potpredsjednica Glasovac, prvo, da, izvolite. Poštovani potpredsjedniče, voljela bih kad biste mi mogli odgovoriti na pitanje, ali nemam to pravo pitati vas, koliko je danas povreda poslovnika izrečeno članovima kluba HDZ-a. Cijeli dan zloupotrebljavaju povredu poslovnika da bi kukavički replicirali jer se boje odgovora na repliku. Pola sabornice se isključilo zbog zlouporabe povrede poslovnika, kao i onda onomad pola vlade zbog zlouporabe položaja i sumnje u korupciju. Vaša je 76. Vaša je 76. Vaša je 76. opomena, da.